stali na stráži. Prijateljice, prijatelji, sestre, braćo, poštovane dame i poštovana gospodo, sve vas pozdravljam na početku ovog našeg osnivačkog sabora političke stranke Dom i nacionalno okupljanje. Hvala i dobrodošli. Pozdravljam i sve vas koji ste nam danas došli ovdje, ne samo iz svih krajeva Hrvatske, nego i iz Bosne i Hercegovine, pa još i podalje iz dijaspore, sve ljude koji su danas ovdje čista srca i dobre volje. Zahvaljujem vam se na dolasku. I još ćemo jednom zapljeskati jer evo upravo mi je stiglo brojno stanje, samo ovaj osnivački sabor trenutno broji 348 duša. Hvala vam još jednom svima. Poštovane dame, poštovana gospodo, otvaram osnivački sabor političke stranke Dom i nacionalno okupljanje koji je sazvao i inicijativni odbor u sastavu. Gospodin Mario Radić. Gospodin Igor Peternel. Gospodin Mario Kovač. Gospodin Damir Biloglav. I gospođa Branka Loza. Prije službenog početka rada, lijepo vas molim da svi ustanemo, da započnemo ovaj događaj najljepšom pjesmom na svijetu, himnom Republike Hrvatske. Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila, Mila kuda si nam
je tamo gdje si ti. Moja draga ljubavi, moj dom je tamo, tamo gdje sam ja, kakva je moja sudbina. Na svijetu se zove dom. Tu ne može ništa ni tivo. Samo jedno mjesto na svijetu se zove dom. Dami i gospodo, budući da je naša stranka i europarlamentarna stranka, pa evo, možemo pozdraviti i našeg poštovanog gospodina Stjepu Bartulicu. Koji, kao što i sami znate, u Europskom parlamentu djeluje unutar kluba europskih konzervativaca i reformista. Otamo nam upravo stiže i jedna videočestitka. U ime europskih konzervativaca i reformista uputio nam ju je glavni tajnik gospodin Antonio Giordano. Molim lijepo, pogledajmo zajedno. Dear guests, esteemed members of the new party Domino, I want to warmly greet you all and wish you every success in the challenges that lie ahead of us. I am pleased that a new pro-national sovereignty conservative option has emerged in Croatia, with which we will cooperate. Your party is becoming a new member of our large family in the European Parliament. And let me say at the very beginning that I would like to personally thank my friend, the Honorable Stefan Bartulica, for enriching our family with his work in the European Parliament. Hi, Stefan. The goals of the ECR party, as well as those of the new Domino party, are directed toward a better future for Europe and its member states. Our common goals is to protect freedoms, such as freedom of religion, freedom of speech, as well as the freedom to do business without political interference. We will protect Europe from illegal migration and work on safeguarding the external borders of Europe. Additionally, a very important goal of our parties is the promotion of free trade and open competition. And finally, together, we will uphold Christian values within Europe and protect traditional family values. You have our support in building a better Croatia as well as a better Europe. And I would like to thank you once again for the warm welcome in your beautiful country, and I look forward to the challenges that await us in the future. Great job. Zahvaljujemo naravno gospodinu Antoniju Giordanu, pa red je naravno da ostatak ovog izbornog sabora preuzme voditi i izabrana predsjednica radnog predsjedništva, gospođa koju ćemo u mjesecima koji su pred nama puno, puno, puno gledati, s kojim ćemo puno surađivati i naravno sa velikim entuzijazmom, voljom i ljubavlju krenuti podržati našu predsjednicu radnog predsjedništva za predsjednicu Republike Hrvatske. Dame i gospodo, Branka Lozo! Još nije prošlo niti mjesec dana od jedne sjednice koju bi ja nazvala oslobađajućom za nas.
koja nam je dala mogućnost da danas stvaramo nešto čisto, novo, iz početka. To je zaista jedna jedinstvena prilika. Ali govoreći o programu, također znamo da je jedna velika brojna radna grupa od skoro 50 ljudi zdušno radila na programu koji danas stoji objavljen na stranicama te naše bivše stranke. Pa me je netko pitao, a što je sa vašim autorskim pravima, zašto ne povučete taj program i tako dalje. A mi smo rekli, neka taj program njima tamo stoji, da ih podsjeti na sve što su izdali svojim politikama u ovih par mjeseci. A nama, budući je od cijele te skupine svega dvoje ljudi ne prisutno danas ovdje, svi ostali jesu, nije nam bio apsolutno nikakav problem pripremiti novi program koji je još bolji, još čišći i kojem mi vjerujemo i uz kojeg ćemo stajati. Dakle, taj naš program se naravno bazira na očuvanju doma, obitelji i demografskog oporavka, s naglaskom na revitalizaciju ruralnih sredina i otoka i života na njima, uključujući i obrazovanje i sport, sve to je elaborirano u našem programu. Zatim smo se pobrinuli za dobro obrađena poglavlja iz zdravstva, socijalne skrbi, mirovinskog sustava, s posebnim naglaskom na osjetljive skupine, odnosno osobe, posebno i djecu, s posebnim potrebama i invaliditetom, te hrvatskih branitelja. Rekla bih da je jedan od ključnih naglasaka u našem novom programu na kulturi i medijima, s naglaskom na medijima, te nadalje gospodarstvo, poljoprivreda, promet, ekologija, posebno u smislu očuvanja prirodnih resursa u Republici Hrvatskoj, održivog gospodarstva, poljoprivrede i razvoja prometa. Jednako važna tema nam je naravno i nacionalna sigurnost, gdje se najviše osvrćemo u biti na i dalje vrlo aktuelnu migrantsku krizu i sprječavanje ilegalnih prelazaka granice, ali se isto tako bavimo i u poglavljima u vanjskoj politici o našim Hrvatima u Bosni i Hercegovini, koji su često u javnom životu, u političkom životu zanemareni. Oni predstavljaju dio našeg identiteta, od iseljavanja iz tih krajeva do drugih problema s kojima se suočavaju. U vanjskoj politici, naravno, moramo posebnu pažnju obratiti na odnose sa susjedima, ali prvenstveno sa Srbijom, kojoj želimo svako dobro u demokratskom razvoju zemlje, ali uz određene uvjete, zbog otvorenih pitanja, zbog otvorenih rana prema Republici Hrvatskoj. I na koncu se bavimo i izbornim zakonodavstvom i upravnim ustrojem zemlje, budući da su izmjene izbornog zakona nužne i neophodne u smislu od elektroničkog i dopisnog glasovanja do izbornih lista nacionalnih manjina i drugih problema koje smo već elaborirali u našem programu. Naš program dobio je, da kažem, gotovo na poklon jedan prekrasan uvod koji predstavlja pravi znanstveni gotovo elaborat, ja ću sada, zaključujući predstavljanje ovog dijela programa, pročitati svega nekoliko rečenica kojima nas je autor tog uvoda počastio. Dakle, stranka Domi nacionalno okupanje samim svojim nazivom deklarira se kao stranka koja spaja, okuplja, a ne razdvaja. A to spajanje ima nekoliko svojih ključnih programskih elemenata. To je stranka koja želi spojiti tradiciju i modernitet, i baščansku ploču i umjetnu inteligenciju kao kontinuitet povijesti koja spaja staru i novu pismenost, tradiciju i modernitet. Dakle, biti pismen,
Od kada je postoji čovjek, preduvjet je svakog napretka. Stoga Domino, kao stranka stvaranja, nacionalnog okupljanja, a ne bilo kakvog rušenja, deklarira se kao stranka koja pripada duhu zapadnog civilizacijskog kruga, pri čemu, sukladno našem programu sinteze tradicije i moderniteta, odnosno možemo reći renesansom ili preporodom, izražavamo svoju zabrinutost smjerom u kojem danas ide Europska unija. Izražavajući pripadnost euroatlantskom krugu, ne možemo ne primijetiti da je Europska unija svojim uvjetno rečeno ustavom, a misli se na Lisabonski ugovor, raskinula ono što je Europu činilo velikom, odričući se svojih kršćanskih korijena koji su tu sintezu ostvarili i učinili nas jedinstvenom civilizacijom u povijesti. Europska unija se odrekla duha na kojem je sama nastala. Možemo reći da je Europa više kulturološki, a manje geografski fenomen, nastao spretnom sintezom, odnosno okupljanju, kao što i mi uvijek ističemo, simbolike koju nose tri značajna grada u povijesti Europe. A to su Atena, koja simbolizira supstancu bez koje nema društvene kohezije, Rim, koji simbolizira vladavinu prava, što je uz Grčku kao koljevku demokracije temelj svakog društva, i Jeruzalem, koji simbolizira judeokršćansku vjeru i duhovno-etičku supstancu razvoja cijele Europe. Dakle, razum, vjera i vladavina prava. Želimo vjerovati da je Europa, kako je sanjao veliki prijatelj ne samo Hrvata, već i cijele Europe, koja diše, kako je rekao, s dva plućna krila od Atlantika do Urala, a to je bio Sveti Ivan Pavao II. Europa ljudi koji su svjesni da je ključ napretka oduvijek bio u spajanju tradicije i moderniteta, u igri konzervacije i inovacije koja je duša zdravih društava i napretka. Mi u svim segmentima, od politike do ekonomije, ideoloških tema, smo stranka koja spaja, kao što smo već rekli, i baščansku ploču i softver, koja spaja vjeru, razum, Atenu, Rim i Jeruzalem, možemo reći, koja spaja i staro i novo i sve ljude koji su ovdje za takav hrvatski i europski dom. Dom i nacionalno okupljanje. Priznajem, lijepi tekst. Žao mi je da ga ja nisam napisala. No, sada je moja dužnost također da vam ukratko predstavim i statut, jer je to uvjet bez kojeg se stranka ne može osnovati. I ono što je posebno važno naglasiti, i upravo sam radosna da imam tu čast da vam to prenesem, je da je ovaj statut odraz pravog duha demokracije, kakav smo priželjkivali i prije, ali ga nismo imali u prethodnim statutima. Dakle, ovo je potpuno novi statut koji definira našu stranku, stranku Dom i nacionalno okupljanje, kao onu stranku koja će djelovati na sljedećim načelima. Na načelu odgovornog rada i pravednog nagrađivanja radnika, zaštite braka i obitelji, zaštite tog slobodnog tržišta, pravedne raspodjele društvenog bogatstva, jednakopravnosti svakog građanina, kvalitetne medicinske i socijalne skrbi, potpuno neovisnog pravosuđa, zaštite slobode govora, jačanja nacionalne sigurnosti, obrane i suvereniteta zemlje, očuvanje hrvatske tradicije, jezika i kulture,
očuvanja nacionalnog bogatstva, šuma, obale, mora, jezera i voda, očuvanje poljoprivrednog zemljišta i upravljanje njime u nacionalnom interesu, te doprinos gospodarskom razvoju, a sve to u demokratskoj slobodi i socijalnoj odgovornosti temeljenim na kršćanskim vrijednostima. Nažalost, nisam autor ni tog teksta. No, ovaj naš statut, dakle, osigurava demokratičnost stranačkog ustroja od najnižih do najviših tijela stranke i kolektivno odlučivanje na svim sjednicama stranke uz osnivanje stranke na načelu jednakopravnosti svakog glasa. Izbor članova u sabor stranke vršit će se prema teritorijalnom ustrojstvu Republike Hrvatske, a provodit će se na način da svi članovi u nižim ustrojstvenim jedinicama sami predlažu kandidate i biraju svoje predstavnike. Predsjednik i potpredsjednici stranke biraju se na neposrednim izborima svih članova stranke po principu jedan član, jedan glas. Nadalje, u duhu demokracije, stranka će djelovati kroz tijela niže razine i kroz glavna tijela stranke. Tijela niže razine odnose se na općine i gradove gdje se osnivaju ogranci, kroz temeljne ogranke po mjesnim odborima, gradskim odborima i gradskim kotarima ili na razini županije gdje će se osnivati podružnice, s time da i grad Zagreb se tretira kao županija. Dok su glavna tijela stranke sabor, glavni odbor, predsjedništvo, nadzorni odbor i arbitražni sud. Sabor stranke sastoji se od svih članova glavnog odbora, od svih članova predsjedništva, od saborskih zastupnika i zastupnika izabranih u Europski parlament koji su članovi stranke, od ministara i državnih tajnika koji su članovi stranke, od župana, gradonačelnika i načelnika općina koji su članovi stranke, od predsjednika županijskih skupština koji su članovi stranke i ostalih članova po odluci predsjedništva. To je dakle bio sabor. A glavni odbor je tijelo stranke koje se sastoji od osoba koje obavljaju pojedine funkcije u stranci, a to su predsjednik stranke koji ujedno i predsjedava sjednicama glavnog odbora, potpredsjednika stranke, glavnog tajnika, predsjednika nadzornog odbora, predsjednika arbitražnog suda i predsjednika županijskih podružnica jednom kada one budu utemeljene. Samo predsjedništvo stranke je operativno tijelo koje u biti vodi stranku i donosi najvažnije odluke vezane uz tekuće poslove, utvrđivanje lista kandidata za izbore, donošenje stranačkih pravilnika, komuniciranje s javnošću i ostale odluke za nesmetano funkcioniranje stranke, a predsjedništvo stranke, dakle, čine ponovno predsjednik stranke, potpredsjednici stranke kojih može biti jedan do troje, glavni tajnik i određeni broj članova stranke koji će na prijedlog predsjednika stranke izabrati glavni odbor stranke. Predsjednik stranke nema posebnih ovlasti, nego je jedan među drugima jednak primus inter pares, želim reći, pa mi zapinje hrvatski, pardon. Dakle, predsjednika stranke kao i potpredsjednika stranke biraju svi članovi stranke na neposrednim izborima koji će se organizirati u ograncima. I svaki član stranke ima pravo glasa. Dakle, obećanje koje smo čuli
prije nepunih mjesec dana da bi se tako trebalo provoditi svako glasovanje za predsjednika i potpredsjednike stranke, ovim statutom u ovoj novoj stranci će biti ostvareno. Dom je obitelj, dom je zavičaj, dom je domovina. Dom je mjesto gdje počinju sjećanja i gdje se rađaju snovi. Dom je simbol sigurnosti, pripadnosti, ukorijenjenosti, tradicije i stabilnosti. Nacionalno okupljanje nit je koja veže narod i zemlju. Objedinjuje nacionalne interese, jedinstvo i suverenitet. Snaga i odlučnost, jasna vizija i konkretno djelovanje spajaju se u dom i nacionalno okupljanje. Stranku kojoj je cilj pokrenuti lavinu dalekosežnih pozitivnih učinaka za hrvatski narod i Hrvatsku. Dom i nacionalno okupljanje donosi rješenja. Konkretna, jasna, crno na bijelo. Nama je Hrvatska u središtu svega. Mi vjerujemo u okupljanje, u snagu zajedništva. Naša vizija je domovina u kojoj vladaju red, zakonitost i pravda, gdje nema mjesta korupciji, netransparentnosti i manipulacijama. Naš je cilj čist i jasan, donijeti promjene koje će osigurati da se svaki glas našeg naroda čuje. Jasno, crno na bijelo. Dom i nacionalno okupljanje odgovor je na sve izazove pred kojima se naš narod nalazi. Na potrebu za jedinstvom, za odlučnošću, za povratkom pravim vrijednostima. Dom i nacionalno okupljanje odgovor je svima koji traže jasne, konkretne promjene, one koje će se provoditi crno na bijelo. Narod traži rješenja, a ne isprazne fraze. Želi lidere koji slušaju i djeluju, koji razumiju svakodnevne izazove i probleme. Dom i nacionalno okupljanje težnje je ka tome da svaka Hrvatica i svaki Hrvat imaju priliku živjeti u sigurnom, stabilnom i pravednom društvu, u kojem nema korupcije i nacionalni su interesi na prvome mjestu. Domino efekt koji ćemo pokrenuti imat će dalekosežne pozitivne učinke. Naše politike osmišljene s ciljem jačanja gospodarstva, zaštite obitelji, nacionalne sigurnosti i suvereniteta, jamče lančani efekt koji će jačati sve aspekte našeg društva. Kada jednom postavimo pravi temelj, kada izgradimo čvrst dom, svi segmenti društva će se povezati u jednu funkcionalnu, snažnu cjelinu. Želimo društvo u kojem vladaju odgovornost, domoljublje i pravednost. Društvo u kojem se svaka odluka donosi u interesu naroda, a ne pojedinaca. Vjerujemo da je snaga države u njezinu narodu, a ne u onima koji koriste moć za osobne ciljeve. Dom i nacionalno okupljanje nije samo parola. Za nas to je duboka, iskrena ljubav prema domovini, koja se očituje u svakodnevnom radu, u borbi za bolje uvjete života, za jaču ekonomiju i sigurno društvo. Voljeti svoju domovinu znači čuvati njezine resurse, brinuti se o njezinoj budućnosti i stvarati prilike za sve, a ne samo za odabrane. Gradimo društvo u kojem je svaka osoba ponosna na svoju domovinu, jer zna da je njeno vodstvo pravedno, odgovorno i domoljubno. To je Hrvatska kakvu sanjamo. Čista, poštena, snažna. I zajedno možemo ostvariti taj san. Samo je jedno mjesto na svijetu dom. Naš dom je Hrvatska. Naša snaga je narod. Nacionalno ćemo se okupiti kako bismo sačuvali dom. Dom i nacionalno okupljanje. Crno na bijelo. Dom i nacionalno okupljanje je stranka koja će, kao što i naš slogan govori, crno na bijelo, provoditi sve one politike koje obećavamo našim biračima. Pa ja mislim da ovo što sad vidite već samo po sebi znači da možemo očekivati puno. Nacionalno okupljanje je preko potrebno Republici Hrvatskoj, da pokažemo snagu, ali isto tako da pokažemo vjerodostojnost, da se u policiji može biti vjerodostojan, a upravo to Mario radi svjedoči sve ove godine. Nakon svega, neumjesno se okretati u prošlost i dodatno elaborirati. Dakle, najkraće odazvali smo se na poziv
utemeljitelja, dakle kao gosti, izuzetna mi je čast i najkraće, surađivali smo, surađujemo i nastavit ćemo politički surađivati. Ne odustajem od svojih principa, dakle Domino, rekao bi, predstavlja svakako jednu novu nadu za hrvatsku politiku. Mi ćemo ustrajati, tu su ljudi koji su se ostvarili u životu, žele služiti hrvatskom narodu. Hrvatski narod treba jednu, rekao bi, autentičnu, konzervativnu opciju koja će znati sačuvati ono što je najbitnije. Uopće me ne zanima koja udruga ima koje ime, to je sad naše ime, ime parlamentarne stranke, i sasvim sigurno će to ime zadominirati u kontekstu nas, a ne u kontekstu tih eventualno očekujem da će te udruge promijeniti svoje ime. U kineskom jeziku isti znak semantički, ovisno o kontekstu, ima dva značenja, kriza ili šansa. Neki kažu da je ovo fragmentacija hrvatske domoljubne scene. Ja ne volim izraz desnica. Ja ne mislim da je ovo fragmentacija hrvatske domoljubne scene, ja mislim da je ovo kristalizacija hrvatske domoljubne scene, gdje se na posljedku u jednom procesu koji je i trebao i zahtijevao određeno vrijeme, sada izlučuje jedan pravi politički subjekt koji će na poziciji desnog centra u vrlo kratko vrijeme preuzeti dominantnu ulogu. Mi ćemo od danas, kada i formalno postavimo nova stranka, nastaviti borbu za realizaciju našeg političkog programa, kažem našega, mislim na ono što smo imali u bivšoj stranci. Mi od toga ne odustajemo i dalje ćemo se boriti koliko god bude u našoj mogućnosti da ostvarimo što veći broj, što veći dio naše predizborne obećanja. Gospodin Radić nema jednostavno onu, nema pravo na to da se povuče, s obzirom na onih 200.000 građana ove države koji su dali glas Domovinskom pokretu, oni ga nisu dali sigurno za ovo sad što gledamo, ove ostatke ljudi koji se nazivaju Domovinskim pokretom, a sigurno ne ni za politike koje su zagovarane u cijeloj toj kampanji i na osnovu onoga na osnovu čega su u biti dobili glasove, tih 200.000 glasova. Sada napravite nekakvu analizu među biračima Domovinskog pokreta, garantiram vam 95% će spustiti prst prema dolje za ovo što je. Jer oni su sad postali klasični smokvin list za vladajuću kliku. One promjene željene koje smo mi mislili i podržavali opće ulazak Domovinskog pokreta u koaliciju sa HDZ-om je apsolutno bilo nešto što je bilo prirodno normalno, ali taj Domovinski pokret treba biti korektiv ovome HDZ-u takvome kakav je, na kakav smo navikli, međutim to se nije dogodilo, oni su samo poklopili sve dosadašnje politike i nema nikakve promjene. Smatram da ovo što se unazad nekoliko mjeseci dogodilo nije bilo ispunjenje onoga što je biračima obećano i stoga formiranje ove jedne nove političke platforme koja će inzistirati da sve što obećamo i provedemo. Stoga mislim da je ovo veliki dan i početak jedne prave i zdrave priče koja će sasvim sigurno imati veliki utjecaj na opću političku scenu u Hrvatskoj danas. Postoje stupovi i temelji, ali jasno treba graditi kuću dalje. Ono što nije dobro, to je ostalo. Ovo što je kvalitetno, to ide naprijed. To će biti snažno i gledajući Hrvatsku u idućim godinama, sigurno da će taj brod skretati udesno i pokazati jedno nacionalno snažno okupljanje koje će svjedočiti i biti vjerodostojno odnosno sve političke ideje koje smo prezentirali i implementirali u prošlim godinama. Politička ideja je jedna, stranke su okviri i instrumenti za ostvarivanje političkih i ideoloških ciljeva. Ja mogu samo reći da u zadnjih nekoliko tjedana jako puno, pa i mladih ljudi su se meni obratili, žele se uključiti, prema tome ulazim svakako sa optimizmom. Ne bih previše pričao o našoj prošloj stranci, tu stranku smo osnovali i ljudi koji smo se danas opet okupili ovdje i mi idemo u jednu novu priču, ali ta priča će zastupati iste vrijednosti, iste ideje koje je zastupala i priča o kojoj smo bili prije. Nažalost, tamo su došli neki ljudi koji su svoje osobne interese stavili ispred ideja zbog koje je 200.000 birača glasilo za Domovinski pokret na ovim izborima i mi smo tu da bi i vratili tim ljudima nadu, imamo obvezu prema tim ljudima jer ljudi
ljudi su glasili za nekoga zbog ideja koje zastupa, a ne zbog nečijih interesa. Vrijednosti za koje se borimo su takve da odostati od njih bi značilo odostati od sebe, a to onda nemate više nikakvog smisla za postojanje uopće. Moj motiv zbog kojeg sam išao u politiku još 2015. je uvijek isti. Dakle, osjećam se odgovornim u društvu da poznajući neke stvari mogu doprinijeti boljitku. Dakle, i naravno Domovinski pokret je jedno vrijeme izgledao i možda i bio naravno stranka u kojoj se može raditi na tom polju, ali definitivno zadnjih par mjeseci se vidi da su motivi upravljača sasvim drugačiji i da tamo nije mjesto. Dakle, meni, ja vidim i mnogi drugi su to isto zaključili. Politički život se razvija i svima nam je jasno iz iskustva proteklih događaja da nikad se ne zna što sutra donosi. Kao Ferrari sam krenuo u rad u Europskom parlamentu. Pa ne smijemo odustati nikada, na to smo pozvani. Dakle, može nam biti ne znam kako teško, međutim mi moramo naći nadu, motiva, ustat se i borit se. Europa se nalazi u dubokoj krizi identiteta. Rekao bi da neke države već pucaju pod pritiskom ilegalnih migracija. Hrvatska mora biti svjesna da nisu uvijek dobra rješenja u Briselu. Ja sam eurorealist, dakle dobro je s jedne strane što je Hrvatska članica Europske unije, ali moramo misliti svojom glavom, ne slijepo slijediti rješenja od ljudi koji su zapravo odgovorni za ovo stanje u Europi, poput Ursule von der Leyen. Centra prema zapadu, gdje sunce sja, kad zalazi, gdje sunce sja, samo kad zalazi. Moj dom je tamo gdje si ti, moja draga ljubavi, moj dom je tamo. Tamo gdje sam ja, takva je moja sudbina. Tu ne može ništa, ni pivo. Samo jedno mjesto na svijetu se zove dom. Samo jedno mjesto na svijetu se zove dom. Sada postavljamo pitanje, tko je za da gospodin Mario Radić bude predsjednik nove stranke u Hrvatskoj? Dakle, proglašavamo da je gospodin Mario Radić izabran za prvog predsjednika stranke Dom i nacionalno okupljanje. Iskrene čestitke. Pozdravimo predsjednika stranke Dom i nacionalno okupljanje, gospodina Mario Radića. Dame i gospodo, dragi prijatelji,
Prvo ću pozdraviti sve goste. Pozdravam prijatelje iz Hrvatskog Bila, gospođu Nadu Šikić, bivšu ministricu Republike Hrvatske, gospodina Dalja Žepanu, Barbaru Knežević. Hvala vam. Neki od njih su otišli iz naše bivše stranke zbog neslaganja, evo, vratit će se izgleda kući rode. Pozdravljamo gospodina Zlatka Hasanbegovića, Anu Lederer iz stranke Blok za Hrvatsku. Pozdravljam predstavnike Hrvatskih suverenista, gospodina Marka Milanovića Litru i Franu Čirka. Pozdravljam gospodina Lackovića, saborskog zastupnika i gradonačelnika grada Đurđevca, Hrvoja Jančija. A evo, čisto da znate, mi smo ovdje svi, koji neki se znate, neki se ne znate. Evo, ajmo pozdraviti neke mlade snage. Gdje si mali Lozo? Ante, evo ga, iz Splita našega povjerenik. Gospodina brigadira Daniela Kotlara iz našeg Zadra. Gospodina Brkljačića iz Like. Gdje si, Marijana? Evo ga, počuvanje. Pozdravljam gospodina Zorimira Lovrića. Gdje si, cone moje? Pozdravljam posebno gospođicu Ivančicu Pahor iz našeg, sa sjevera županije, našeg Varaždinske. Pozdravljam našeg gradonačelnika Iliju Nikolića. Gdje si, Ilija? Puno ću njih zaboraviti. Gospodina Dragaševića. Gdje si, Željka? Tu je isto. Također, suprugu. Pozdravljam i moju majku i moju djecu. Brata ovdje koji su prisutni. Hvala vam što me trpite. Nemam šta reći drugo. Pozdravljam vas sve skupa. Znate vi ko ste vi? Vi ste oni koji ne odustajete. Vi ste oni koji smo se ponovo okupili. Nada nikad ne umire. Vi ste oni koji ćete ponovo zapaliti plana nove pobjede. Zahvaljujem od sveg srca. Mislili su neki da nas neće biti. Ni veselje svoje nisu znali skriti. Znate kako to ide. A pogledajte koliko nas ima. Nestanemo svi u odboranu. Znate zašto smo mi tu? Mi smo tu jer nemamo luksuz pobjeći, kako oni kažu, podvijena repa, kukavički. Mi smo tu jer nismo odustali od Hrvatske. Mi smo tu jer znamo šta je dom. Znamo šta je nacionalno se okupiti za naš dom. I mi smo tu da vratimo vjeru hrvatskom narodu koju oni nikad neće uspjeti do kraja ubiti. Dok je hrvatskog naroda, mi ćemo biti tu. Također smo se tu okupili da pokažemo brojem, slovom, šta znači daljnja afirmacija Hrvatske, šta znači obveza prema svojoj državi, šta znači zahvalnost prema tvojoj državi, šta znači poniznost, poniznost biti na onaj donji sluga, a ne biti prvi. Evo, ko ste čuli, ja ću biti predsjednik tu prvi među jednakima, tako da samo ću dobiti obveze, nekakve velika slavlja dobiti neću. Jer mi smo se u ovoj Hrvatskoj rodili, tu su nas odgojili i tu je samo jedno mjesto na svijetu, to je naš dom. Pozivam sve naše prijatelje, pozivam vas da pod ovom egidom, koja je dom i nacionalno okupljanje, da se svi malo spustimo, da svi malo budemo ponizni, da pokušamo vratiti prave, poštene, čvrste ljude u politiku. Jer kao što smo vidjeli u ovom proteklom periodu, neke ljude politika deformira. Pa onda ti deformirani ljudi deformiraju politike. Uzalud su programi, uzalud je sve. Ako niste do kraja čovjek i ako ne znate na pravi način služiti svojoj domovini. Ja vas pozdravljam još jedanput sve. Pogledajte se međusobno. Ovo je iskra koja će zapaliti ponovo hrvatsku nacionalnu politiku. S
sad su tu mene oni napisali puno toga i šta piše u programu, šta bi ja trebao, ali ja ću reći ovako. Pozivam sve u našu novu stranku. Sve pametne, sve hrabre, sve nepotkupljive i sve dokazane patriote. Ljude koji se nisu predali 90-ih, kad je bilo mnogo teže, i koji se nemaju razloga predati ni danas. Danas je puno lakše. Danas mi možemo puno lakše ostvariti svoje ciljeve. Mi nećemo pristati biti zdravljenici trulog sustava koji služi tuđinu uz pomoć malog dušnika spremnih za prodaju fotelja. Mi ćemo ostati svoji i ostat ćemo na braniku naše domovine. Mi smo svi odreda privatno ostvareni ljudi. Svako na svom osobnom, ljudskom, materijalnom, znanstvenom, životnom planu. Evo reću odmah, znači meni će biti velika čast. Biću predsjednik stranke gdje su tri potpredsjednika, svi troje doktori znanosti, pa i glavni tajnik je doktor znanosti, pa i međunarodni naš tajnik, gospodin Stjepan Bartulica. Pozdravimo ga još jedan put. I također doktor znanosti. Ja nisam doktor znanosti, ja sam, imam stručnu spremu, cestovni smjer. Ja sam više radio aktivno da na privatnom planu da sebi osiguram slobodu, ne novac, ne materijalno blagostanje, nego prvenstveno slobodu, da ne budem rob, da budem čovjek koji je slobodan i kojeg niko ne može ucjenjivati, niko ne može kupiti. I još jedna stvar da vam kažem. To što mi imamo mi ovdje u dvorani, to nema niko. To nema ni HDZ, nema ni SDP, nema niko. Toliko znanja, toliko pameti, toliko branitelja, toliko poštenih časnih ljudi. Kad smo napravili popis ljudi za ovaj skup, nismo mogli sve pozvati, to isto znate, ja se ovim putem ispričavam. Ostao sam zatečen i biografijama. Mislim, evo, neki su mi tu još prilazi, neke i znam. Tu su ljudi koji su osnivali i HDZ, koji su osnivali i HSP, koji su bili za pokojnog Antu Paradžika u Tuđmana Franju. Ovim prilikom, evo, prenosim pozdrave Stjepana Tuđmana. Rekao je da je ukočio se u vrtu, pozdrav ga nas kupi na našu stranku. Mi ovdje moramo demonstrirati hrabrost i odlučnost. Jer Hrvat nije kukavica. Nismo mi ljudi koji smo se slučajno našli malodušni u slučajnoj državi, kako je rekao gospodin Milanović. A vidim da ga neki isto tako podupire u tome. Mi smo jedan ponosan narod koji je znao u onim uvjetima sagraditi državu, a na nama je da tu državu sačuvamo, da pokušamo napraviti sve da ona ide pravim smjerom. A naš pravi smjer je vrlo jednostavan. Nismo mi protiv Evropske unije. Ko je to rekao? Mi smo za Evropsku uniju, ali za savez suverenih zemalja. Mi smo za Evropsku uniju gdje će svaki narod imati pravo na svoje mjesto. Nismo mi ni protiv bilo kakvih zakona i slobodnog tržišta, sve smo to mi. Ali ne može nama neko nametati nekakve stvari pod egidom nekim zelenim agendama, gdje naši poljoprivrednici trebaju za godinu, dvije početi zapuštati svoju zemlju, imati neka ugarišta, ne zna niko živ šta to znači. Pred nama je velika borba. Pred nama je velika borba. Prvi dio borbe za predsjedničke izbore, ja se nadam da će nas povesti jedna dama. Ja se iskreno nadam. I to ćemo pokušati odlučiti što prije. Pretpostavljam da znate ko je. Samo ćemo je značajno pogledati. A drugi dio borbe će biti vrlo brzo lokalni izbori. Tu ćete svi morati puno napraviti od sebe. A vjerujte, u ovih 7,5 mjeseci mi ćemo pokazati ko smo i što smo. Mi nećemo biti ičeva franšiza, ko što govore. Mi smo i original koji će biti uvijek original. Mi nikad nećemo izdati svoju riječ, nećemo drugovati s onima kojima smo prije rekli, koji što su možemo, ko što je SDSS. Mi ćemo svoju riječ držati. Ostat ćemo na normalnim postulatima koji će se zvati crno na bijelo.
A zašto crno na bijelo? Mi ćemo svoje uvjete, kad budemo išli u pregovore, s bilo kim, svi ćete vi znati o čemu mi pričamo, i znat ćete unaprijed šta su naši uvjeti. I onda ako izdamo, sazove se sabor, svi se vi skupite i fino izglasate na povjerenje. Mora biti obraz, čast ispred vlasti. Ne može biti vlast ispred časti. Još jedna stvar. Imat ćemo puno sad bitki u ovih 7,5 mjeseci. Imat ćemo gradove, kao što znate, većina kandidata, većina vijećnika u ovoj dvorani su prešli kod nas. Puno gradova gdje ćemo se morati jako potruditi. I molim vas da damo sve od sebe, prvo u predsjedničkoj kampanji, a onda u ovoj drugoj kampanji. Naš dom je Hrvatska, to je naša svetinja. Naša misija je nacionalno okupljanje. I reću, ponovit ću ovu riječ koju sam jučer rekao, mi ćemo uvijek za naš hrvatski i europski dom biti spremni, podmetiti leđa, ali biti spremni. Hvala vam lijepo. Lijepa li si,